Dragi moji Visočani, trebate doći ovdje na moje mjesto i da vidite ovaj prizor. Ovo je fascinantno. I ovamo, naravno. Ovo je prava potvrda slogana Ujedinstvo je snaga. Ovo nije snaga koja će pobijediti na izborima. Ovo je snaga koja će dići visoko, vidjet ćete se. Najavit ću nekoliko događaja u narednim danima. Vi svi znate da je pred nama ključni 15 dana, dvije sedmice. U te dvije sedmice planirano je 6 skupova u Visokom, 5 regionalni i 1 centralni. Ja vas pozivam da uzmete učešće na svakom našem skupu. Centralni predizborni skup Stranke demokratske akcije, on će se održati u petak u 5:30. Mjesto još nismo odredili jer ne znamo koliko će nas biti. Dvorana će po svojoj prilici biti mala, pa najvjerovatnije će to biti ili na Jali ili u kasarni. Ali o tom bolje. Dakle, ja vam se svima još jednom zahvaljujem, želim vam ugodan ostatak večeri i dugo, dugo godina se zajedno ovako družili i veselili. Hvala.